Hans Christian Andersen, Snježna kraljica. Obrada i dramatizacija Petra Mrduljaš. Znate li tko su trolovi? Trolovi su nestvarna, izmišljena bića iz veoma starih legendi. Narodnih priča nastalih na dalekom i hladnom sjeveru. E pa baš mi, trolovi, neobična mala dlakava stvorenja, velikih nosiva i dugih stopala, ispričat ćemo vam bajku o Snježnoj kraljici. Dvije ruže ljehaje. Sve počinje djevojčicom Gerdom, koja pjevuši u svome vrtu, ružičnjaku, dok brine za svoje cvijeće. Se i mi njemu, a ono nam ruže grije. Psiha! Fuj, cvijeće! Bljak, bekino! Buba, fuj! Pa što je ovo, tko to radi? Tko to sadi? Štetočino je da brišiš? Ti vještice proljetna! Vratit ću se ja! Nećeš dok sam ja na straži. Bako, što je bilo? Ništa, Gerda. Ništa se ti ne brini. To nam samo mraz pokušava oštetiti ruže. Tjerate mraz metlom. Kaj, metla je moćno oružje. Ne može mraz ništa našim ružama. Sve dok baka ima svoju metlu. Pogledaj Kaj, naše ruže su procvale. To je predivno. Proljetno sunce i naš rasvjetani ružičnjak. Može li itko poželjeti išta više? Bako, pričaj nam nešto. Ispričajte nam neku bajku. A koju želite da vam pričam? Na svijetu je mnogo bajki, ali meni je najljepša bajka o jednom dječaku i djevojčici, nerazdvojnim prijateljima koji žive pod strehama dviju kuća. To smo mi, to je naša priča. Pa što da vam pričam kad već sve znate? Hoće li nam uvijek biti ovako lijepo? Ja bih da nam ostane ovako, da uvijek bude proljeće pa da uživamo u našem ružičnjaku. Ali ako sve ostane ovako, neće biti priče. Na svijetu se stalno nešto mijenja. Jedino tako mogu nastati priče. A kako ćemo se mi promijeniti? To ne mogu znati. Ali znam da svatko tko u proljeće ovako sadi i njeguje biljke, ljeti bude snažan, sretan i pun života, a u jesen ubire plodove svojega truda. A kad dođe zima? Zima nije za ljude. Njome vlada Snježna kraljica. Bako, ispričaj nam nešto o njoj. Mene je strah takvih priča. Snježna kraljica je najljepša žena na svijetu. Vlada snježnim pahuljama, šalje mečave i crta mrazom ledeno cvijeće po prozorima. Dosta! O Snježnoj kraljici ne govori se u proljeće. Kad god ko spomene njezino ime, stigne dašak zime i leda. Stvarno je zahladilo. Neobično hladan vjetar za ovo doba godine. Bolje da odemo u kuću da se ne prehladite. Dođi, Gerda. Skuhat ću nam topli čaj. Dvije ruže ljeha jedna, proljetno se sunce smije, smijemo se i mi njemu, a ono nam ruže grije. Želim tog dječaka. Donesite zrcalo, neka vidi svoju pravu sliku. Ks, ks. Tko je tu? Tko ste vi? Pustite naše cvijeće. Cvijeće smrdi i trune. Puno je crva i buba. Ljak. Ali na svijetu nema ničeg ljepšeg od cvijeća. Ma nemoj. Pogledaj onda ovo. Što je to? Priđi, dječaše. Zar se bojiš? Ničega se ja ne bojim. Meni se čini da se on ipak malo boji.
Ovo je ledeno zrcalo. Dođi, ogledaj se u njemu, ako se usuđuješ. Zašto se ne bi usudio? Što je to? Ja ne izgledam tako. O, tako me strah, ja sam uplašeni mali dečko. Zrcalo pokazuje stvari kakve doista jesu. Bez uljepšavanja. Ovo nisam ja, ovo je samo neki slipa tulja koji samo liči na mene. Družim se s malim djevojčicama i igram se s njima cvjećarica. Ako ti se ne sviđa, poduzmi nešto. Zaljubljen sam u tu djevojčicu. Neka prestane! Razbi, smrskaj. Razbit ću zrcalo! Mislim da se ne bi usudio. Tako je, ovaj mali nikad ništa nije razbio. Kukavica, što ćete? Smrzla mu se guza, sad će kanut suza. Ja ne plačem! Jao, moje oko, moje srce, boli! Neka boli. To su krhotine. Upale su ti u oko i u srce. Uskoro nećeš više ništa osjećati. Zar ne osjećaš kako te ugodno hlade? Kao sante leda. Vidiš im tek vrh, a one zadiru duboko, duboko. Ti si najljepše biće na svijetu, kao snježna pahulja. Ja sam sve snježne pahulje na svijetu. Kaj, jesi dobro? Nešto te boli? Ne, prošlo je. Više me ništa ne boli. Ne diraj me, glupačo. Kako to možeš reći? Kaj, daj da vidim što ti je. Ne dam. Kaj, naše ruže! Što me briga za ovo smrdljivo cvijeće? Ionako je puno crva i buba. Nemoj tako. Kaj, pa što te spopalo? Ne trebaju mi ni te biljke ni ti. Gledaj. Pa, ipak si ti moj Kaj. Nije on tvoj! Kajeve oči i srce sada su moji. Vrijeme je da krenemo. Kamo? Kući, u savršen svijet bjeline i leda. Nećeš mi oteti mojega Kaja! Djevojčice, ne prkosi mi. Dođi. Pokazat ću ti čuda kakve još nikada nisi vidio. Dugine boje na zimskome nebu. Beskrajna ledena prostranstva. Svaka je pahulja posebna i 100 puta ljepša je od bilo kakvog cvijeća. Vodi me. Kaj! Čekaj! Bako, snježna kraljica otela Kaja. Znam, sve sam vidjela. Zašto onda ništa nisi poduzela? Ne mogu smrtnici protiv kraljice snijega i leda. Nitko ništa ne može. Ja mogu. Bako, pronaći ću Kaja i dovesti ga natrag. To više nije naš Kaj. U srcu i oku nosi krhotine njezina leda. A kad čovjek provede kod snježne kraljice godinu dana, zauvijek ostaje njezin. To znači da imam vremena. Bako, idem za Kajem. Moram ga spasiti. Bako, gdje je njezin dom? Daleko. Predaleko za tako malenu djevojčicu. Idem za njim. Ne, Gerda. Ne želim te izgubiti. Gerda! Gerda! Gerda, vrati se kući! Tako je djevojčica otišla u potragu za svojim prijateljem. Korak po korak došla je do kraja grada. Preko rascvjetalih livada, ozelenjalih šuma, preko sela i mnogih gradova. Polako su jedan po jedan prolazili dani, tjedni, mjeseci. Na dvorcu snježne kraljice nije bilo ni traga. Bila je sve umornija. Sve je više gubila nadu u pronalazak svojega Kaja. Kaj, čuješ li? Kaj, fališ mi? Gdje god sada bio, mene ne
ne zaboravim. Kaj bojim se, kaj dom je pust. Ruže naše bujne, zameo snijeg je gust. Teška srca misli nujnih, ne znam kako snage smoć, al premda dug me čeka put. Moram poć, moram poć. Kako krasna djevojčica, dođi moj vrt da se ugriješ. Ovdje je tako hladno, a vidjet ćeš, kod mene je vječno ljeto. Hvala vam, ali moram dalje. Nema dalje dok se ne ugriješ i malo se odmoriš. Ali... Nema ali, kod mene ti ničega neće nedostajati. Bila je to čarobnica. Širila je ona oko sebe neku tako ugodnu toplinu. Odvede Gerdu u svoje kući. A kakva je to samo kuća bila? Oko kuće vrt. Kakav samo vrt. Koliko samo cvijeća. A kakvog tek cvijeća. Šubi dubi dubi du, pusti sada brigu svu. Šubi dubi dubi du, pusti sada brigu svu. Upoznaj moje najbolje prijatelje. Šubi dubi dubi du, ljeto sada nam je tu. Šubi dubi dubi du, ljeto sada nam je tu. Šubi dubi dubi du, latice uvis, mozak na pašu. Šubi dubi 1, 2, 3, ljetni to su ritmovi. Vidjet ćeš, ja sam ti jedna luda mačka. Razgovaram sa cvijećem, a što je najbolje, ono mi odgovara. Ovo je mirisni ljiljan. Ljiljane, ovo je... A ti si? Gerda. Gerda, ljubim ruke, mlada damo. A ovo su suncokreti, zaljubljeni u sunce. Dobro nam došla, draga Gerda. Ovo je Ivančica. Ona zna sve o ljubavi. Reci mi, Ivančice, voli me, ne voli me, voli me, ne voli me. Prolazi sve. Tišina! Ovdje ništa ne prolazi. Ovdje je uvijek ljeto. Ovdje smo vječno mladi i u punome cvatu. A zašto si ti tako snuždena, dijete? Ovdje nema mjesta tuzi. Ovdje je tako lijepo, ali moram pronaći mojega Kaja. Kaj? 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 Kaj je rekla? Kaj? Kaj? Što? Kaj je što? A što je ča? Ča, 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 ča. Ča, ča, ča. Ča, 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 ča. Nemojte mi se rugati, nije smiješno. Pusti ih. Ne znaju tko im nosi glavu. Malena, dođi. Sjedni. Opusti se. Ispričaj nam svoju priču. Mi ovdje jako volimo priče. Priča. Pa, Kaj mi je bio najbolji prijatelj na svijetu. Dopusti da ti počešljam kosu. Evo, stavi mi glavu u krilo. Ali u oko i srce upale su mu krhotine ledenoga zrcala. Sada mu je sve što vidi ružno. Mi mu ne bismo bili ružni. Pa pogledaj nas samo. Tako je. Čak biste mu i vi bili ružni. Ružno mu je sve osim leda i snijega. Lanjski snijezi. Duša. Nije to ništa više. Obični lanjski snijezi. Zaboravi sve. Neću Kaja nikada zaboraviti. Otela ga je snježna kraljica, a ja idem po njega. Ovdje se to ime ne spominje, da ga više nikada nisi izgovorila. Pusti brige. Ima za sve vremena. Što sam ona bila govorila?
Aha, ako ga ne pronađem, cijelo će mu se srce pretvoriti u led. I zauvijek će ostati ko... gdje? Ovdje ti mjeseci prolaze kao dani. Dani kao sati, a sati kao minute. Tik, tak, Da, tik, tak, htjela sam tik. reći tak, tik. ruže. tak. Ružičnjak. Mislim da smo imali ružičnjak. O čemu sam sad bila govorila? O cvijeću. Tako je. Govorila si o divnome cvijeću, koga ovdje ima u izobilju. Sada ti ničega više neće nedostajati. Spavaj, djetešce moje. Oduvijek sam željela brinuti o maloj, slatkoj djevojčici. Spavaj, ružice, ružice, spi. Zbor te mirisan ljulja u san. Mak će ti vječe sklopiti. Uza te dočekati novi dan. Nemoj da mamite daleki kraj. Sve što treba ti već je tu. Pjesmom jesen tjeramo znaj. Pusti se bezbrižno mirisnom snu. Sad lice okreni ka suncu. Osjeti blaglahoru kosi. Zibaj se, zibaj, ružo s njim, al nemoj da vjetar te nosi. Zaspala je. Zaspala. Bit će biljčica kao mi. Naš najljepši cvjetić. Ja imam ružičnjak. Tamo je moj Kaj. Što radim ovdje? Koliko je vremena prošlo? Ovdje su mjeseci kao sati. A sati kao minute. Ali ja nisam cvijet. Moram dalje. Moram ići. Vrijeme mi istječe. Moram pronaći Kaja. Moram dalje. Stani, malena. Vani te čeka samo hladnoća i samoća, starost i smrt. Ovdje kod nas uvijek je ljeto i svi smo vječno mladi. Ti si najljepši cvjetić među nama. Kaj me čeka? Ovdje je tvoj dom. Sve su to gluposti. Ti nisi mlada, ja nisam cvijet i ne postoji vječno ljeto. Ljeto je u trenu prohujalo pred Gerdinim očima. Oduprijevši se iskušenju vječnog ljeta, djevojčica je krenula dalje. I opet je vrijeme prolazilo. Kraljice su se mijenjali. Ona ni sama nije znala kamo ide ni koliko je dana iza nje. Sve su je češće zeble njezine bose nožice. Na granama je sve češće mogla vidjeti poneki žuti list, ali i mnoštvo zreloga voća. Dvorac! Veliki predivni dvorac! Može li to biti dvorac Snježne kraljice? Joj, tako sam gladna. Djevojčica uzima jabuke iz voćnjaka! Djevojčica uzima jabuke iz voćnjaka! Oprosti, Gavranice, ali tako sam gladna. Nisam znala da ovaj voćnjak pripada tebi. Posluži se, djevojčice.
Ovdje svega ima na pretek. Uostalom, ovo nije moj voćnjak. Sve što vidiš ovdje pripada kraljici. A ona je najvelikodušnija kraljica od svih. Ne bi dopustila da itko u njezinu kraljevstvu bude gladan. Jesi li rekla kraljica? Ovo je ipak njezin dvorac. O, da! Čuješ li glazbu? Kraljica je svojoj kćeri dovela jednog dječaka da bude njezin knežević. I sad cijelo kraljevstvo slavi. Slavlje traje već 5 dana i 5 noći. Jesi li rekla dječaka? O, da, dječaka. I to još kako. Lijepog i plemenitog dječaka. O, što je bilo, mila moja djevojčice? Zašto si tako žalosna? I zašto tako mala lutaš ovdje bez igdje ikoga? Gavranice, sama sam jer već pola godine tragam za svojim Kajem. A ti mi kažeš da je postao Knežević. Sada ima svoju kneginjicu, da na mene je zaboravio. Kad bi ga barem još jednom mogla vidjeti, samo još jednom, da se oprostim od njega. Ali zašto ne odeš do njega? Tamo u dvorac. Ali kako ću ući u dvorac, ovako odrpana? Ni cipelice čak nemam. Otjerat će me čuvari. Ma ne brini, djevojčice. Moj muž radi kod kraljice kao sluga. Ja poznam sve ulaze u dvorac. Večeras, kada svi pozaspu, ušuljat ćemo se u dvorac, pa do ložnice tvojega Kneževića. Ne mogu vjerovati da ću konačno vidjeti svojega Kaja. Najbolje da odmah pođemo. Najradije ga ne bih budila. Kako slatko spava. Ali samo ću virnuti da vidim to milo lice. Ti nisi Kaj! Tko, ja? Što tebe briga tko sam ja? Tko si ti? Ti nisi Kaj! Kakav Kaj? Ja sam Knežević. Evo baš od jučer. Straža! Uljez u mojoj odaji! Jesam. Uljez sam. Svugdje sam uljez i više nikamo ne pripadam od kako nema mojega Kaja. Tko opet taj Kaj? Tko je taj zbog kojeg si prekinula naš kneževski san? Moj prijatelj. Najljepši i najpametniji dječak na svijetu. Pomislila sam da ste to vi, vaše veličanstvo. Razumljivo je što si se zabunila. Ja sam doista najljepši i najpametniji dječak na svijetu. Čim se pojavio pred vratima moje palače, znala sam da samo on može biti moj Knežević. Nitko me drugi nije dostojan. Drago mi je da ste pronašli svojega Kneževića. Možda ja jednom pronađem Kaja, ali već gubim nadu. Koješta, ja sam najpametnija kneginjica na svijetu. I ako ti ja ne mogu pomoći, nitko ne može. Reci, kamo je nestao taj tvoj Kaj? Otela ga je Snježna kraljica. Vidjela sam je svojim očima. Mislim da je mala poludjela od gladi. Sluge, hrane, amo, neka se djevojčica okrijepi. Neka jela stižu, nek se čaše dižu, jarebica i fazani, juhica i pita, svilen ubrus, zlatna čaša, jedite do sita. Neka jedu svi, nismo uske ruke, janjetinu i kopune, sladoled i voće, uživajte, gostite se koliko srce hoće. Nek se jela nižu, nek se prsti ližu, ostavite mjesta i desert će doći, trbuhe
se oči. Posluži se djevojčice dok još ima hrane. Ovdje nikada ne nestaje hrane. Svega imamo u izobilju. Zahvaljujem vam iz sveg srca na vašoj milosti, kneginice, ali ne mogu ostati. Moram dalje u potragu za Kajem. Već sam ti rekla, šašavice, snježna kraljica ne postoji. Meni se sve više čini da možda ni taj Kaj ne postoji. Postoji! Kaj postoji? Postoji, kaj postoji? Ne plaći, malena. Dobro, Kaj postoji. Ma joj, valjda onda postoji. Molim vas, meni ne treba ni hrane, ni suvilane posteljice. Samo jedna mala kočija da nastavim potragu za Kajem. Kako dirljivo. Kao u romanu, ne želi blaga, nego samo svojega mladića. Svečano objavljujem da ova mlada dama s mjesta kreće na put s najboljom kraljevskom kočijom. O, hvala vam iz sveg srca. Još je jednom Gerdino dobro srce u teškom trenu pronašlo put. Pa premda ni sama nije znala kamo kraljevska kočija treba voziti, osjećala je da je sve bliže cilju. Posvuda su bili tragovi snježne kraljice. Stabla su već bila gola, zrak hladan, ljudi stisnuti i neveseli. Kao da u sebi stalno proklinju kraljicu zime. Sve je bilo pusto, vjetar je sve jače puhao. Jao, koliko sam samo vremena izgubila. Izgubit ćeš još i više. Maknite se! U pomoć! Ostavite me na miru! Mi smo lopovi, profesionalci, jako mračni tipovi, kriminalni znalci. Naša je struka, grdna otimačina, doktori smo znanosti za pljačku na 100 načina. Teško nam je raditi, lakše nam je krasti, zašto tikve saditi, lova će s neba pasti. Volimo krasti, al raditi ne, nemamo mi časti, stipili bi sve. Mi pokvarenjaci ko dva trula jaja, vidi nam se to po faci, al zloća nas spaja. Teško nam je raditi, lakše nam je krasti, zašto tikve saditi, lova će s neba pasti. Baš te bond ovdje, netko ne pljočka osim nos. Vidi ti tako čije. A ko je ovo ovdje? Evo, pa to je neka kneginjica. Miriše kao cvijet. Hehe, da, hojde, ponjuši nos pa buš znala kak me reče, oni ke nemaju nič. Nisam ja nikakva kneginica, nemam ništa na svijetu. A ovu kočiju slobodno uzmite, ako baš morate. Ovo je stvarno neka sirotica. Evo, opet bu ispalo da smo šume samo gubili vreme, mesto da smo pljočkali. A stara razbojnica će nas žive oderati. Odvadimo je Borem ovu devojčicu, pa da vidimo da kaj vredi. Morati nas počostiti iz kaj vina. Horo! Šta ste to donijeli? Šta ste to donijeli, izgubidani jedni nesposobni? Djevojčicu! Pa ne su me krivi kad su ceste puste, a na njima samo siromohe. U 3 dana uspjeli ste oteti samo nekom seljaku tvrdoga kruha i sušene ribe. Što ćeš krasti kad svi nose gaće na štapu? Pustite me, zašto ste tako zli? A kako bi bilo da ja tebe svojim nožem naučim pristojnosti? Naražan s njom. Kakav ražanj? Bila bi suha, pojma nemate o kuhanju. Pripremite kotao. Napokon prestojan obrok. Da, kad je ova djevojčica tako pristojna i fina. Baš će biti fino.
Jao, au, pusti derište jedno. Zar tako prema svoj sirotoj majci? Da nisi takla ovu malu, ta je moja. A što će ti ova sirotica? Sama kost i koža. Biće dovoljna jedva za jedan obrok. Stavit ću je u svoj zoološki vrt. Još nemam ni jednu kneginicu. Kad već nemamo kaj za jest, bumo si neke popele. Kad nema se što jesti, dobro je i piti rujno vino, zlatno pivo, bajno će nam biti. Nek teče, prži, peče, u grlo se slijeva, svatko od nas razbojnika zlo misli i pjeva. Što je, jesi njema ili si samo glupa? Ako mi budeš dosadna, odmah ideš u kotao. Razumijem. Kako krasne životinje. Zašto su ovdje? To su moji ljubimci i moji najbolji prijatelji. Sad ćeš im se i ti pridružiti. Malo pusti se, ovdje ćeš zauvijek ostati. Ali zašto prijatelje držiš zavezane? A čuj, glupače, pa inače bi pobjegli i više mi nitko ne bi pravio društvo. Jeli, lisičice, priznaj da bi pobjegla. Vratila bi se u svoju šumu. A ti, sobe, kamo bi šmugnuo da nisi moj? Trčao bih svojim snježnim prostranstvima, svome krdu. Da ne bi. A koga bi onda ja škakljala nožem kad mi je dosadno? A kamo bi ti išla da nisi postala moja kućna ljubimica? Ne zanima me, ali umirem od dosade. Nekoć sam imala divan ružičnjak. Uz mene je živio jedan dječak. I bili smo najbolji prijatelji. I više od toga, čak bi rekla da smo se... Da ste se što? Da smo se... ne znam. Što ne znaš, budalice? Gukni, golubice, i speci pa reci. Pa, mislim da smo se možda voljeli. Ljubav. Ka igerda, zaljubljeni par. No hajde, dobro, voljeli ste se. I što je onda bilo? A onda je stigla snježna kraljica, zaledila mu srce i odvela ga za sobom. Snježna kraljica! To je ona zbog koje se sada svi smrzavamo. I nemamo kaj pljačkat. Takvi su ti svi ti kraljevi i fina gospoda. Uzimaju što im god padne na pamet. A no, zovu rozbojnicima. I šalju na nas žandare. Ne možemo to dopustiti. Ta kraljica je nama oduzela plodnu jesen, a ovoj djevojčici prijatelja. Moramo je povući. Dolje, bogatuni! Dolje! Dolje, zima! Dolje! Stvarno ćete mi pomoći? Ma ti si naša. Prava mala razbojnica. Ej, stani malo. Ja sam ovdje jedina mala razbojnica. Pardon, mlada damo, samo spustite taj nož. Ja nikada ne bih mogla biti tako dobra mala razbojnica kao ti. Normalno da ne bi, smizdravice. Znam ja tu snježnu kraljicu. Mala će se morat s njom sama suočit. Dajte joj nešto toplo da se ne prehladi. Hajde mala, nemaš vremena za gubljenje. Ali, ne znam kamo trebam ići. Pa ne znamo ni me. Tko bi mogao znati? Lisice, ti posvuda skičeš. Jesi li ikada bila na dvoru snježne kraljice? Nisam, ali znam da je njezin dvor daleko, daleko na sjeveru. Sjeverniji od mojih šuma. A ti, sobe, ti stalno blebećeš o snježnim prostranstvima. Jesi li tamo vidio dvor snježne kraljice? Nisam. Tome dvoru ništa živo ne prilazi. A baste beskorisna bagra.
Zašto vas uopće držim? Možda da te fino oderem i napravim si zimski kaput. Ali znam tko zna gdje su dvori Snježne kraljice. Tko? Stara Laponka. Kažu da je veštica, Ja sam čula da te može pretvoriti u bakalar. a onda te osuši i poje. Nije ona vještica, ali zna svakakve tajne, jer živi na granici svjetova. Ne budali, kakvih pak sad svjetova? Između našeg svijeta, godišnjih doba i kraljevstva vječnog leda. Kako ću je pronaći? Ovaj ljenčuga ćete ponijeti na svojim leđima. Bježite sad oboje da vas više ne gledam. Možeš ti s njima, lisice. Što ćeš mi? Dok je Gerda na sobovim leđima jurišala prema staroj Laponki, toj prvoj nadi u pronalazak dvorca Snježne kraljice, snijeg je sve više krajao i pretvarao u bezlične bijele plohe, na kojima nema ničega osim studeni, vjetra i leda. Tarpaš laš, od čeg bježiš, čem se daš. Pazi, dijete starče, pazi, da te vrijeme ne pregazi. Tarpaš laš, što se gubi ne pitaš. Vrijeme gmiže, vrijeme plazi, sve prolazi. Nakon zime ljeto stiže, sve je bliže. Jesen potom dane krati, gdje su sati? Gidžage asi, čakča dalvi. Proljeće, ljeto, jesen, zima. Oseka zora, suton plima. Vrijeme šumi, vrijeme struji. Rijeka teče, rijeka huji. Doba voli mijenu slavi. Danas slavu i jučer jaje. Samo mijena vječno traje. Sobe, kamo si me to doveo? Jesi li siguran da me neće pretvoriti u bakalar? Bakalar, dorski. Bakalar je vrlo vrijedno biće, znaš? Nije loše biti bakalar. Hajdemo odavde, sama ću pronaći dvore Snježne kraljice. Čekaj, budi mirna, vidjet ćeš. Ruže usred zime, toplo srce sred bijeline, kuca sporo, sve sporije. Tika taka, broj sate, teku sati, teku rijeke, vrijeme sve pred sobom mete. O čemu ona to govori? Da joj se predstavim, da je pitam. Samo slušaj, ne trebaš joj ništa reći. Sve što živi, teče, u krug se okreće. Pup će posjet cvijet i plod, pa suha grana, a ti dijete, žena, mama. A onda i ti ćeš se sasušiti, kao bakalar. Sobe, ja bih išla. Žuri, hita juri, sve na svijetu giba se i mijenja. Proljeće će smijeniti ljeto, ljeto jeseni se pokloniti, a jesen zima će u leden zagrljaj prigrlit. Ali, otkako je Snježna kraljica otela mojega Kaja, posvuda je zima. Dronet, Snježna kraljica, želi zaustaviti kruženje sazrijevanja, starenja i umiranja. Ja moram k njoj. Možeš li mi pomoći? Pomoći? Nije Ida, ne mogu ja tebi pomoći. Ali ja je moram pobijediti. Mudra starice, duboko vam se klanjamo. Dajte djevojčici snagu 12-torice. Neka se bori za sve nas. Ne treba njoj snaga 12-torice. Nosi u srcu sve što je potrebno. Proljeće poljupcem rastjeruje zimu i toplom suzom snijeg topi. Tik, tak, kuca srce usred leda. Sporo, sporije, sve sporije. Da, moram požuriti. Vrijeme, ne hrvaj se s vremenom. Vrijeme ti nije neprijatelj. Teci s njime, budi kao voda, neka te vrijeme nosi. Svi smo mi putnici na ovome svijetu, ali dolestit nema odmora. Moraš dalje,
Poteci s vremenom. Prošla si dalek put i sve si kušnje prošla. Sada samo trči prema sjevernome polu i ondje pokaži kakva si kova. Davi, na sjever i ne zaboravi. Bot vjevtav, sve se mijenja. Bot jerdav. Trčite, hitajte, žurite. U bijelinu, u prazninu, u nepoznato krenula je mala djevojčica čista srca. Bilo je sve teže. Gerda je gubila snagu. Bila je umorna, gladna, prestrašena. Svaki je korak bio sve teži od prethodnog. Hej! Kaj! Vrata su zaključana. Otvorite! Ja sam Gerda! Stigla sam po Kaja! Zaboravi. I oni su tebe zaboravili. Otvorite! Nema šanse. A prešla sam tako dalek put. Je li moguće da je ovo kraj? Zar je sve bilo uzalud? Kraj priče. Ovdje je sve okovano vječnim ledom. Ništa nije vječno. Sjeti se što je rekla stara Laponka. Vrijeme gmiže, vrijeme plazi. Sve prolazi. Vrijeme šumi, vrijeme struji. Rijeka teče, rijeka huji. Proljeće, ljeto, jesen, zima. Oseka zora, suton plima. Danas slavuj, jučer jaje. Samo mjena vječno traje. Kakva buka, kakva dreka, šuti! Teku uši, boli glava. Ti bokca mala vještica je uspjela. Sobe, uspjeli smo! Pomogla nam je pjesma stare Lapunke. Rekao sam ti da je ona faca. Kaj! Ima li koga? Kaj! Napokon! Kaj! Došla sam po tebe! Vodim te kući! Ali ja jesam kod kuće. Pogledaj. Ima li savršenije ljepote? Ne govori tako! Sjeti se naših ruža! Gerda, napokon si stigla. Čekala sam te. Čekala si me. Pa naravno. Kaj, dođi, gotovo je. Sada idemo kući. Ali Kaj ne želi otići. Ja ne želim otići. Vidiš? Pusti Kaja. Zaboravi ga. Meni je on od samog početka posve nevažan. Željela sam da ti dođeš k meni. Ja? Da. Vidiš, Gerda, umorna sam. Nije lako održavati ovoliku zimu, podizati mećave. Svake se godine umorim i oslabim. A onda to zelenilo iskoristi i počne nicati na sve strane. Prve visibabe meni broje posljednje sate. Gerda, ostani vladati sa mnom. Kroz tebe zima će se pomladiti i trajati vječno. Ostani sa mnom. Bićeš snježna kraljevna. Bićeš vječno mlada i snažna, kao i ja. Ovdje se nikada ništa ne mijenja. Sve je savršeno, lijepo i vječno. Ovdje ništa nije živo. Da, to je nažalost cijena ljepote. Ali mala je to cijena i brzo se zaboravlja. Pa pogledaj Kaja, već je gotovo sve zaboravio. Ne! Sve se na svijetu vječno mijenja i to je jedini pravi život. Bez promjene nema života, samo ledena smrt. Vrijeme mora teći, a mi moramo teći s njim. Vrijeme je najgori neprijatelj. Huji hara sve pred sobom,
kao bujica. Pred njim sve mlado i lijepo, a za njim ostaje samo starost i propadanje. Ono ruši kraljevstva, nagrđuje svaku ljepotu. Misliš da ti je vrijeme prijatelj, da pogledaj kako te porazilo. Za koji trenutak, kaj će postati moj, nisi uspjela. Mili moj Kaj, da samo znaš što sam sve propatila da te nađem. I je li se isplatilo ići radi njega na kraj svijeta? Kaj je beznačajan. Ja sam beznačajan. Ti nisi beznačajan, ti si moj Kaj. Najbolji i najplemenitiji dječak na svijetu. Nešto mi je ispalo iz oka. Opet jasno vidim. A oko srca mi više nije toliko hladno. Gerda, moja najdraža Gerda. Koliko si mi nedostajala, a da to nisam ni znao. Sada će sve biti u redu. Idemo kući, Kaj. Ne, njezina je suza rastopila led. Sve će se sada rastopiti. Kopni! Ne mislite da ste me porazili. Vratit ću se do godine. Nema je više, Gerda. Draga moja Gerda. Koliko mi je toplo oko srca kad te vidim. Kaj, kako li sam samo sretna da si mi se vratio. Hajdemo brzo iz ovoga leda. Ej, vidi. Ovaj led je sjajna stvar. Možemo se klizati. Kakva je to vesela cika i vriska. Izgledaju kada se dobro zabavljaju. Možemo i mi s njima. Ali što ako nas vidi kraljica? Kraljice nema. Vratit će se tek do godine. Zima je opet ostarjela. Onda hajde da im se pridružimo. Mraz u srcu nestao je, zima više strašna nije. Pahulje su meke bijele, čitav svijet se uz nas smije. Kaj i Gerda, Gerda Kaj, čitav svijet sad naš je dom. Neka snijeg prši pada, radujmo se dobudom. Nedavno smo bili djeca, sad smo mladi par. Bit ćemo i starci tromi, u tom je života čar. Sad cvate buja kopni, teče huj, bruj, znaj. I kad samo njena traje, znaj da priča nema kraj. Slušali ste Snježnu kraljicu Hansa Christiana Andersena u dramatizaciji i obradi Petre Mrduljaš. Režija Marina i Max Kostelac. Snimanje, montaža i glazba Davor Roko. Iako nije uobičajeno za radio igru, s obzirom na specifičnost ove produkcije, spomenimo i kostime Tihane Ostrež, scenografiju Paule Bučar te koreografiju Rebeke Čuljak. U izvedbi su sudjelovali polaznici dramskog glumačkog studija Max Teatra, djeca od 5. do 8. razreda 8-godišnje škole. Gita Kruljac, Marko Hajderer, Lorena Mandić, Mija Majetić, Frida Jakšić, Luka Fabek, Bruna Čališ Katarinčić, Zara Barbir, Dora Poljak, Gita Gerši,